loši prijatelji. Evo, pozdravljam vas iz naselja Hrvatski Leskovac koje se nalazi u južnom dijelu grada Zagreba i šaljem poruku svima onima koji dolaze da li vlakom, da li autocestom, da nikako ne mogu ući u metropolu, a da ne prođu kroz naše naselje. Naše naselje se nalazi između te dvije prometnice i svi koji žele doći u njega su dobro došli. Naselje Hrvatski Leskovac se nalazi u južnom dijelu grada Zagreba. Ima odličnu prometnu povezanost sa metropolom. Udaljenost našeg naselja od Trga bana Jelačića je 13 km. To je tako neznatno, a izuzetno se lako dođe na njega. Naše naselje broji oko 3000 kućana, stanovnika. Mahom je sastavljeno od obiteljskih kuća. U zadnje vrijeme je postalo malo jače doseljavanje iz centra grada, naročito poslije potresom pogođenog Zagreba. Ljudi se smiču ovdje je malo mirnije, nije tako opasno, trusnije područje, lakše podnosi mehalijeve ljestvice. U naselju imamo osnovnu školu, imamo dječji vrtić, imamo sportske manifestacije, imamo nogometni klub, imamo sve ono što je potrebito za jedan lijep i miran život. Uskoro će početi izgradnja drugog kolosijeka Hrvatski Leskovac-Karlovac, odnosno trase Zagreb-Rijeka, radi još bolje povezanosti. Evo, to je otprilike najmanje što možemo ispričati najbrže o našem naselju, ali kada se u njega dođe, lijepo se to vidite. Svima. Evo, izražavam veliko zadovoljstvo i veselje što ćemo po treći put biti suorganizatori prvetnih susreta pjevačkih zborova u našem lijepom naselju. Veselimo se tome. Do sada smo ostvarili lijepa i ugodna prijateljstva. Korona nam je prekinula ta održavanja. Sad ćemo ponovo nastaviti. Mislim da će ljudi biti zadovoljni u ovom našem naselju. Veselim se vašim dolaskom.